Dok smo se pripremali za ovu epizodu, mnogi su nam rekli da je grad u kojem se nalazimo primjer grada koji se uvelike promijenio zahvaljujući ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Jedini je grad u Hrvatskoj koji ima dva spomenika upisana na UNESCO popis zaštićene kulturne baštine. Ali mi ga svi znamo kao grad u kojem je rođen naš najveći košarkaš svih vremena, Dražen Petrović. Ovo je posljednja epizoda našeg serijala, a vi ostanite s nama i doznajte koliko su se Šibenik i njegova okolica promijenili u posljednjih 10 godina. Šibenčani za sebe kažu da žive u gradu europskih tvrđava. Kako i ne bi, kad su čak tri obnovljene uz europsku pomoć. Mi ćemo jasno krenuti od najstarije. Naša priča o europskim tvrđavama počinje od prve obnovljene i možda najznačajnije, tvrđave Svetog Mihovila, koja je izgrađena još za vrijeme hrvatskog kralja Petra Krešimira IV. U 11. stoljeću. Ideja o obnovi rodila se još 50. godina prošlog stoljeća, ali kompletnu revitalizaciju trebalo je čekati sve do 2014. godine. Svjedoci smo da u posljednjih nekoliko godina, odnosno od 2014. godine, kada je otvorena obnovljena tvrđava Svetog Mihovila, sve češće se Šibenik zapravo poistovjećuje s tvrđavama i obrnuto, odnosno prva neka asocijacija na Šibenik su utvrde. Danas je tvrđava Svetog Mihovila mjesto kulturnog okupljanja. Svakog ljeta na njoj se održavaju koncerti, kazališne predstave, filmske projekcije. Privlači mlade željne zabave, ali i one starije koje, umjesto plesanja, zanima bogata povijest najstarije šibenske tvrđave. Neko tko je tu odrastao, tko je evo, nekad na ovu tvrđavu dolazio kad bi picao iz škole, nemojte reći mami. Da, a onda sad imamo prostor koji je strašno obogatio grad u više smislova nego što je zapravo moguće evo ispričati. Znači, da li da pričamo i kulturno, i turistički, pa i ekonomski. Mi sada gledajući unatrag vjerujemo da je zaista ono Sveti Mihovil bila jedna točka preokreta za cijeli grad, preokreta u pozitivnom smislu, tako da je ovo jedan procesat koji je krenuo iz onoga po čemu Šibenik zapravo baš i treba biti prepoznatljiv, to je kulturna povijesna baština. Sada iz ove perspektive, kad se prisjetimo, ne znam kako je ta slika izgledala bez tvrđava prije 10 godina, nekako je teško se toga sad već i prisjetiti. Kako ono, zar je to ikad bilo? A bilo je. Posebno inspirativno što je Šibenčanima trebalo samo 10 godina da uz Svetog Mihovila obnove i tvrđavu Barone te utvrdu Svetog Ivana. Naravno, uz veliku pomoć Europe koja je prepoznala važnost ovog projekta. Da nije bilo te pomoći, Šibenik bi morao dugo čekati obnovu svojih tvrđava. Mi smo se prije nekoliko godina čak i bavili nekim izračunom koliko bi godina trebalo da se to sve, da se ta sredstva koja smo sada recimo to tako apsorbirali unutar 10 godina, koliko bi trebalo kroz samo nacionalna ili lokalna sredstva i to je zapravo jedan jako, jako dugi period, rekla bih pola stoljeća pa i više. Šibenik jako puno ulaže u svoju kulturnu baštinu, ali osim obnove tvrđava, što se još promijenilo u proteklih 10 godina? Dok ja istražujem lokacije na kojima je snimana popularna serija Game of Thrones, sve o razvoju Šibenika ispričat će vam Petar. Uzmimo da prije ulaska u Europsku uniju, prije jedno 20-ak godina, po nekim informacijama, BDP grada Šibenika bio je treći od ozada. Šibenik je bio na dnu Hrvatske, daleko najnerazvijeniji grad Jadranske Hrvatske. Danas je Šibenik u 7. od 8 skupina razvijenosti. Nadamo se u sljedećem razdoblju i u najgornjoj skupini da ćemo ući. Znači, ima niz pozitivnih pokazatelja koji dokazuju da su naši projekti uspješni. A kad govorimo o uspješnim projektima, jedan takav krije se u predgrađu Šibenika. Pored nas nalazi se Centar za veterane Domovinskog rata, prvi takve vrste u Hrvatskoj. Veteranski centar mjesto je na kojem vojni veterani, ratni invalidi i civilne žrtve Domovinskog rata mogu pronaći svoj dio zasluženog mira. Tijekom 3 tjedna rehabilitacije, sve one koji prođu kroz ova vrata čeka cijeli tim stručnjaka, od kineziologa preko psihologa do fizioterapeuta. Ljudi dolaze iz cijele Hrvatske, različite su dijagnoze, mi sa svakim provodimo procjenu kad dođu, prema onda procjeni i dijagnozi napravimo terapiju. U svakoj grupi opet uvijek imate ljudi koji ili su amputirani određeni udovi, imali su možda doživjeli moždane, to su malo zahtjevniji slučaj gdje jednostavno moramo se maksimalno individualno posvetiti, tako da ti ljudi imaju opet posebne programe. Jel? Korisnici imaju samo riječi hvale. Tu ima puno mogućnosti
biti aktivan, imamo teretanu, imamo šetnje. Spavaće sobe i ovaj i osoblje, ovaj komunikativno, sve je prekrasno. Rat je takva stvar koja nije baš i normalna, ali ne bi više, nikad se nikome ne bi poželio da se to dogodi. Jer stradanja, traume koje vjerojatno ostaju i na zdravlju i na ponašanju, ali evo, ovakvim tretmanima nam se to zbiljan puno pomaže. Super nam je. Svima od soba, od vešeraja, od kuhinje, od svi su ljubezni, samo tako. A posebno ovaj Frane tu je. Svi su momci i djevojke, dobri su stvarno. Mladić kojeg ovaj gospodin hvali zove se Frane Šišak, a radi u veteranskom centru već godinu dana kao fizioterapeut. Evo, čak bih rekao nekako da je najvažniji aspekt taj razgovor s našim korisnicima. Evo, tu se malo šalimo, zezamo se i to je u biti ono najbitnije. A ovo sve ostalo dobro dođe. Frane je iznimno ponosan što može pomoći drugima. No, ja osobno moram reći da sam napustio jedno svoje radno mjesto koje sam jako volio, ali kad sam shvatio što ovdje kreće, evo rekao sam, idem malo dat svoj dio onima koji su ga dali za mene prije 30 godina. Centar u Šibeniku otvoren je u lipnju 2022. dok je onaj u Sinju započeo s radom početkom ove godine. Čeka se još otvaranje centara u Daruvaru i Petrinji, a zajedničko im je što je njihovu izgradnju sufinancirala Europska unija s 85% sredstava. Naravno da su hrvatski branitelji bili malo tehnički ulazom Hrvatske u Europsku uniju, međutim kad vidimo šta mi kroz to članstvo u Europskoj uniji dobivamo, a evo upravo kažem jedan od tih segmenata je i veteranski centar u Šibeniku, onda vidimo koliko nam to članstvo u Europskoj uniji dobro dođe, koliko nam sredstva iz EU fondova zasigurno dobro dođu. U ovih 10 godina Europa je promijenila i zaleđe Šibenika. Jedna takva priča krije se u malom naselju Nunići u kojem obitelj Blajić već godinama razvija svoj posao. Njihov sir Šijat 100% je domaći vrhunski proizvod, a iza naziva krije se jedna zanimljivost. To su inicijali, početni inicijali, znači naše familije, prade, ded, djeda, moj čača i ja, znači Šijat je znači Šime, Ive, Ante, Tome. Sama firma se zove Stone kao kamen na engleskom. Mada to je znači sam Tome Ovce Nunić ekologije. Svaki početak je težak. Tomislav i njegova obitelj to najbolje znaju. Krenuli su u proizvodnju sira sa 180 ovaca, a danas ih imaju preko 500. Njegov sir osvojio je zlatnu diplomu na 6. Hrvatskom festivalu tradicijskih sireva. U čemu je tajna? Samo upornost i to je sve. Nema tajne. Upornost izgleda tako da se radi od jutra do mraka. Mužnja krene oko 6:30, ovce se pomuzu, kad se pomuzu ovce, znači mlijeko ide u laktofriz, taj dio je odrađen, znači što se tiče štale, ovce idu na ispašu, proces sira krene, znači negdje oko 8 sati, završava u 3 i tako onda, znači imamo narudžbe, idemo okolo u razvoze i tako dalje. Tomislav je podigao siranu na noge uz pomoć vlastitog kapitala, ali dobro je došla i pomoć europskih fondova. Kupio je novi traktor, ovce, izmuzište, a modernizirao je i štalu. Pa pomoglo je dosta, da. Ne možemo reći da nije, ali i dosta smo svoga kapitala uložili. Ajmo reći da smo povukli negdje oko 350.000 eura, a mi smo investirali preko 1,2 miliona. I nećemo stati na tome, idemo dalje. Sad kad smo vidjeli kako nastaje kvalitetan domaći ovčji sir, vrijeme je da ga spojimo s kvalitetnim vinom. U vinariji Ante Sladića dočekat će vas autentično vrhunsko vino, nastalo na obroncima blizu Nacionalnog parka Krka. Iza ovih vina stoje generacije obitelji Sladić. Mi se generacijama bavimo s tim poslom. Uvijek je bilo grožđe i vino bitno za naš život. Ajmo reći, prije nekih 20 godina to je krenulo baš ono profesionalno. I kako je prije, tako i danas se bavimo isključivo autohtonim sortama ovog kraja. Zaseđeno na različitim pozicijama na brdu iznad Skradina u blizini nacionalnog parka. Ante je uz pomoć europskih sredstava izgradio vinski podrum, kušaonicu i vinograd, koji je po nečemu vrlo poseban. Posaditi lozu u kršu 3-4 puta je to skuplja stvar nego kad se sadi u zemlji, što znači da bi teško bez EU fondova to mogli ostvariti, a to je bilo moja velika želja da posadimo baš u kršu, jer to onda se dobiva iznimna kvaliteta.
kvaliteta i skroz jedna druga stilistika koja povijesno je bila tu. Prošle godine njegova vina osvojila su čak 5 medalja na Dekanteru, najvećem međunarodnom natjecanju na kojem se ocjenjuju vina. Dobili smo 5 medalja, praktički sva vina. I pretprošle godine isto tako 5 medalja, što znači pokazuje da to nije ono desilo se za jedno vino, nego govori o kvaliteti naših vina, a nama je jako bitno da budemo autentični. Znači sve moguće što se u svijetu vina radi se može na ovom jednom malom području proizvesti i visoke kvalitete. To je rijetkost. U 2013. godine ušli smo u Europsku uniju s visokim očekivanjima, željama i nadanjima. Neka su se ostvarila, neka nisu, ali golim okom možemo vidjeti da se Hrvatska itekako promijenila uz pomoć Europe. Dobili smo priliku realizirati svoje ideje, nadopuniti svoje znanje i uz financijsku pomoć ispuniti svoj potencijal. Kako pjesma kaže, nije u šoldima sve. Sloboda kretanja, ideja i razmišljanja, stvaranja novih iskustava, susretanja s drugim kulturama najvrijednije su što smo mogli dobiti ulaskom u europsku obitelj. I sada, na kraju ove naše priče, preostaje nam samo jedno. Da nazdravimo za sve uspjehe u prijašnjih 10 godina, ali i za sve one koji nas tek čekaju. Živjeli!